I pet. 95 Fem och 90 Väsnici 2 Konjunktioner 2 Odkad ona više ne radi? Ponå höll hun op med att arbeta. Odnene udaje? Efter deras bröllop. Da, ona više ne radi odkad se udala. Ja, hun holdt op med arbejde, da hun blev gift. Odkad se udala, više ne radi. Efter hun blev gift, har hun ikke arbejdet. Odkad se poznaju, sretni su. Fra de mødte hinanden, har de været lykkelige. Odkad su dobili djecu, rijetko izlaze van. Efter de har fået børn, går de sjældent ud. Kada ona telefonira. Hvornår taler hun i telefonen? Za vrijeme vožnje. Under kørslen? Da, dok vozi auto. Ja, mens hun kører bil. Ona telefonira dok vozi auto. Hun taler i telefon, mens hun kører bil. Ona gleda televiziju dok glača. Hun ser mens hun stryger. Ona sluša glazbu dok rješava zadatke. Hun lytter til musik, mens hun laver sine lekser. Ja ne vidim ništa kad ne nosim naočale. Ja kan ikke noget, jeg kan se har på. Ne razumijem ništa, kad je glazba tako glasna. Ja er så ne osjećam se kad sam prehlađen. Ja kan noget, er Ako bude padala kiša, uzet ćemo taksi. Vi tager taxa, hvis det regner. Ako dobijemo na lotu, ići ćemo na putovanje oko svijeta. Vi rejser verden rundt, hvis vi i lotu. Ako on uskoro ne dođe, počet ćemo s jelom. Vi begynder at spise, hvis han ikke snart kommer.